Proljeće simbolizira novi početak, rast i novu energiju. Nakon duge zime, kad se sve budi, skloni smo optimizmu i spremni započeti promjene. Volim proljeće zato jer je odmah sve toplije, sunčano je i čim sunce zagrije odmah smo svi bolje raspoloženi i tako i ja i ljepše je provoditi vrijeme vani nego unutra. Sviđa mi se te temperature, između nije vruće, nije zima. Kiša je mali problem, ali i sve se budi, sve je šareno, sve cvijeta, tako da to mi se jako sviđa. Volim proljeće zato jer je cvijeće raste tad i sve cvate i nekako sretnije sve poslije te tmurnije zime. Dulji, sunčaniji i topliji proljetni dani odražavaju se na naše raspoloženje i navike. Godišnja doba su općenito, mislim, važna za nas, za ljude i nekako nam se cijeli život ravna prema godišnjim dobima. Mi koji živimo tu u ovom dijelu svijeta imamo izražajna i proljeća i ljeta i zime i sve i nekako cijeli život ona nam se prema tome poravnava. To je jedna izvrsna tema općenito za učenike zbog toga jer je životna. Znači mi živimo to proljeće i ljeto i jako dobro se može obraditi u nastavi. Učenici Elektrostrojarske škole iz Varaždina prikazali su proljeće iz više različitih uglova. Je proljeće inspiracija umjetnicima, slikarima, pjesnicima. S druge strane, znanstveno se može obrađivati astronomije, iz geografije, botanika, poljoprivreda, mislim mogu sad u nedogled nabrajati. Tako da htjeli smo povezati ovakvu jednu životnu temu da bude više od običnog obilježavanja proljeća i da to ima neko značenje za učenike i nastavnike. Godišnja doba imaju svoj astronomski, kalendarski i klimatološki početak, kao i obilježja. Učenici prvog H razreda pozabavili su se ovom temom, te uz vodstvo nastavnice geografije Ivane Mađarić izradili edukativne plakate. Htjeli smo prikazati proljetni ekvinoci. Mentor nam je bila Ivana Mađarić, profesorica geografije. Radili smo to na satu geografije. Sudionici tog plakata bile su Lola Perha i Marta Asić i Janika Požga. Osim prirode, u proljeće se bude i narodi. Hrvatsko, arapsko i praško proljeće samo su neke od pokreta za prava ljudi prikazani na plakatima, koje su učenici izradili pod vodstvom profesora povijesti Marka Rogulje. Učenici drugog E razreda izradili su i video na istu temu, a na predmetu primijenjeno crtanje uz vodstvo profesorice Simone Patafta, učenici četvrtog E razreda prikazali su proljeće svojim originalnim crtežima. Što mi shvaćamo proljećem, kako mi vidimo proljeće na neki više apstraktni način. Nismo htjeli toliko cvijeće koristiti, nego smo htjeli povezati sa ostalim stvarima. Naprimjer, ovo je moj rad, imam žabu, pošto mene žabe podsjećaju na proljeće, kada se čuju, kada skaču okolo, možeš loviti ih, tako da sam u stvari prikazala žabu i leptire. Proljeće je česta inspiracija pjesnicima i glazbenicima. Karlo je sam napisao pjesmu o proljeću i odrepao je. Pjesma govori prvenstveno o samom proljeću, o pozitivi, što sve radimo kad je proljeće i zapravo na kakav ja način to doživljavam proljeće kao nekakvu igru, zabavu, ples i naravno pjesmu i druženje. Pronašao sam matricu na YouTube-u, snimio sam pjesmu u vrlo kratkom roku, sve smo izmiksali, izmasterirali i semplali i evo sad ću izvoditi na ovoj priredbi pjesmu o proljeću. Na predmetu medijski projekti, budući medijski tehničari su uz pomoć profesora Tibora Bina izradili jednominutni video na temu proljeće u umjetnosti. Slike Claudea Moneta oživjele su zahvaljujući umjetnoj inteligenciji,